Tako sada kada posjetite Crikvenicu, možete uživati u odličnoj Milman torti. Kremasti i osvježavajući, te se divno sljubljuju s kavicom. Prosječna ocjena za jutarnju kavu u Crikvenici je 8,33. Kava je bila dobrog okusa i mirisa. Usluga je vrlo brza i profesionalna. Ambijent je ugodan, a kava je jako lijepo uređena. Konzumaciju. Ubraja se među najstarije torte u Europi. Ime je dobila po kneževima Frankopanima, koji su tijekom srednjeg vijeka vladali većim dijelom Primorja. Je izvrsna. Slojevi su odvojeni listnatim tijestom, a u smjesi su muškatni oraščić, cimet, bademi i suho voće. Ukrašena je komadićima marelice. Ostali sastojci su ljubomorno čuvana tajna, koju možete pokušati sami razotkriti uživajući u ovoj torti. U sklopu Dana torte Frankopan održava se i javna degustacija i predbarokni bal. Kostimirani plesači i barokna glazba za tren nas vraćaju u 17. stoljeće.